Završio je najprestižniji malonogometni turnir u gradu u organizaciji Velikogoričke HVIDRE. Kao i svake godine, turnir je krenuo u prvim danima nove godine, a svoje nogometno umijeće pokazala su brojna jaka malonogometna imena. Na turnir se prijavilo 36 momčadi u seniorskoj konkurenciji i 18 veteranskih momčadi. Momčadi su vrlo kvalitetne, stvarno smo se nagledali izuzetno dobrog nogometa. Tako da možemo reći da smo u potpunosti zadovoljni što se tiče ekipe. Naslov pobjednika ponijela je momčad Croatia osiguranja koja je u finalu s 4:2 savladala sesvetsku ekipu klub MM. Presretni smo što smo osvojili turnir, istaknuo je Ivanković Jozo, igrač pobjedničke momčadi. Prvi put smo se skupili u ovom sastavu, kombinacija velikog nogometaša i malo nogometaša na prijateljskoj bazi i osvojili smo turnir i presretni smo, nema šta drugo reći. Bila je izjednačena utakmica i da je na njihovu stranu otišlo ne bi bilo nezasluženo, iskreno. Tako da, oni su ipak malo nogometaši, uigrani su, ali mi smo nekako to pomoću genijalca Štroka riješili. Ivanković kaže kako će se sigurno vratiti i do godine i braniti naslov. Treće mjesto pripalo je momčadi Kafe bara Simfonija. Također dodijeljene su nagrade i najboljim pojedincima. Tako je najboljim igračem proglašen Marko Guja iz drugoplasiranog kluba MM, a njegov suigrač Franko Lalić najbolji je vratar. Najbolji strijelac bio je Ante Mitrović iz Croatia osiguranja, a nagrada za fair play otišla je u ruke Gorenc Transporta. Iako se u kategoriji veterani prijavilo 18 momčadi, 8 ekipa je odustalo, što je ispalo nekorektno prema organizatorima, ali i drugim momčadima. No, unatoč tome do finala su došle momčadi Kafe bara Ivac i stomatološki centar Flegar Dr. Mike. Ivac je s 4:0 savladao stomatologe, te nakon 3 godine ponovno zasio na pobjedničko postolje. Protivnik odličan, mi jako dobri. To su sve dečki koje dugo godina poznamo, čak i znamo međusobno igrati. Utakmica je jako teška, na kraju presudila i malu sreću i u našu korist. Bili smo bolji tokom cijele utakmice i na kraju nam se to odrazilo našom pobjedom. Tomislav ovo nije prvi osvojen naslov. Nakon 2 osvojene seniorske, konačno sam osvojio i veteransku Goricu. Možda je malo slabija kvaliteta turnira u odnosu na prošle godine, ali opet zavidan broj ekipa i zavidna razina nogometa. Treće mjesto pripalo je momčadi Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Zagreb Velika Gorica i u ovoj kategoriji proglašeni su najbolji pojedinci, a to su Željko Šimić iz Kafe bara Ivac, Željko Bašić iz treće plasirane momčadi najbolji je vratar, a strijelac Dubravko Vučilovski iz moderne radionice Obrezina. Organizacijski dio turnira podignut je ljestvicu više. Bila je tu nagradna igra za posjetitelje koji su na poklon dobili lopte, te light show u samoj završnici. Posljednja 2 dana turnira nogomet su zaigrali i najmlađi nogometaši u kategorijama prstića i limača. I ono što želim da ti mali klinci žive s ovim turnirom, da odrastaju, jer ipak su ovaj turnir stvorili njihovi roditelji, njihovi djedovi i želim da u buduće ovaj turnir, a mi ćemo sad poraditi na tome da oni budu u sastavnom dijelu ovoga turnira kao jedna od ekipa. I na kraju još jednog turnira organizatori su izvukli pouku te su uvidjeli koji su bili nedostaci, a planiraju osnovati i radnu grupu. I napravit ćemo jedan totalno novi koncept novoga turnira, gdje će se naravno nalaziti ovi naši klinci, znači mora biti od onih najnižih uzrasta do onih najstarijih. Tako da ćemo sad već odmah pred kraj ovog tjedna, sad kad se malo odmorimo par dana, pristupiti pripremama za sljedeći turnir, ipak 25. godišnjica jubilarna. Inače, ovogodišnji nagradni fond bio je 60.000 kuna. Prva nagrada u seniorskoj konkurenciji je iznosila 25.000, a u veteranskoj 7.500 kuna.